Jutro 10. travnja 1912. godine bilo je svježe i puno uzbuđenja. Putnici su se tiskali na pristaništu, noseći kofere i nade. Pred njima je stajao Titanic, čudo tehnologije i luksuza. Nitko nije slutio da će ovo biti njegovo prvo i posljednje putovanje. Titanic je bio grad na vodi. U prvom razredu plesalo se uz orkestar, dok su trećerazredni putnici pjevali u svojim salonima. Svi su vjerovali da plove na neosvojivoj tvrđavi. More je bilo mirno, a nebo vedro. Na palubi Titanika, Rose u elegantnoj haljini stoji uz ogradu, tražeći bijeg od svog zlatnog kaveza. Jack, putnik treće klase, naslonjen je na ogradu dok promatra beskrajno more. Njihovi se pogledi kratko, ali snažno sretoše, u tom trenutku sudbina ih je spojila. Noć je bila mirna, more poput stakla, a zvijezdano nebo blistalo je iznad Titanika koji je tiho plovio. Stražar, visok na svojoj osmatračnici, prvi je ugledao tamnu sjenu na horizontu. Zvono za uzbunu zazvonilo je glasno, ali nažalost bilo je prekasno. Ogromni ledeni blok parao je bok nevjerojatnog broda, izazivajući katastrofu. Voda je polako prodirala u Titanic, a posada je žurno budila putnike, naređivala im da obuku pojas za spašavanje. Neki su još uvijek vjerovali da je situacija potpuno pod kontrolom, dok su drugi već osjećali duboki strah i nesigurnost. Djelatnici su trčali hodnicima, kucali na vrata kabina, pozivajući na hitnu evakuaciju. Putnici su izlazili na hladnu palubu, umotani u noćne ogrtače, dok su strah i zabrinutost iscrtavali njihove izraze lica. Čamci za spašavanje spuštali su se niz bok Titanika. Žene i djeca imali su prednost da se ukrcaju, dok su mnogi muškarci ostajali na hladnoj palubi, nemoćno gledajući kako im se nadu polako gubi u noć. Usprkos svemu, orkestar nije prestajao svirati. Njihovi su dahovi u hladnom zraku oblikovali bijele oblake, dok je čamac polako klizao daleko od broda. Dok su čamci za spašavanje nestajali u tami, Jack je znao da za njega nema mjesta u sigurnosti. Čvrsto je držao Rose za ruke, tiho joj govoreći da mora preživjeti. Suze su im se miješale s ledenim kapima mora koje su padale oko njih. Jednim posljednjim dubokim pogledom pustio je njezinu ruku i prepustio joj život, dok je on polako nestajao u dubokoj tami. Pramac Titanika polako je nestajao pod tamnom vodom, dok su ljudi čvrsto držali ograde, osjećajući kako se brod naginje pod težinom katastrofe. Polako, moćni div se prelomio na pola, puštajući iskre i paru u hladni noćni zrak. Nakon što se posljednji dijelovi broda izvrnuli u dubinu, tišina je zamijenila krikove, more je prekrilo sve i na površini ostale su samo krhotine i sjećanja. Preživjeli su plutali na ledenom moru, okruženi krhotinama i smrtonosnom tišinom. Iako ih je hladnoća grizla i smrt bila blizu, zvijezde su još uvijek svjetlucale iznad njih, kao tihi svjedoci njihove borbe. U daljini se napokon pojavila silueta spašavajućeg broda Karpatija, donoseći nadu i spas. Njena posada neumorno je izvlačila iscrpljene preživjele iz čamaca, pružajući im toplu ruku i život koji su već skoro izgubili.